Promicanje europskog identiteta ne znači uvjeravanje niti političko poručivanje. Riječ je o stvaranju okruženja u kojima studenti doživljavaju dostojanstvo, pravednost, poštovanje i pripadnost. Samo srž europskog projekta. Ovo predavanje donosi nam praktične strategije koje tutori mogu koristiti kako bi pomogli studentima da prenose vrijednosti i razvijaju unutar svojih vršnjačkih skupina. Što znamo iz našeg istraživanja? Naime, europski identitet jača kada studenti doživljavaju pozitivne kontakte s vršnjacima, pravedno postupanje, komunikaciju temeljenu na poštovanju, osjećaj pripadnosti i u konačnici dobrobit. A zašto su vršnjaci utjecajniji od formalne nastave? Naime, vršnjaci imaju snažni utjecaj jer pružaju autentičnost, povjerenje, socijalno učenje po nekom modelu ili dijeljena životna iskustva. Studenti ne usvajaju europske vrijednosti kroz predavanja, već kroz to kako se osjećaju tijekom grupnog rada, način na koji se rješavaju sukobi, imaju li svi priliku izraziti svoje mišljenje ili način na koji se pristupa različitosti. Vršnjačke kulture oblikuju identitet. Uloga tutora je pritom omogućiti vršnjački prijenos tih vrijednosti. Tutori ne mogu i ne trebaju učiti studente kako biti europljanin, no mogu stvarati strukture u kojima studenti kroz iskustvo međusobno prenose i žive europske vrijednosti. U nastavku vam donosimo i nekoliko najučinkovitijih metoda. Jedna od njih su praktične strategije za promicanje europskog identiteta među vršnjacima. Strukturirane rasprave s jednakim vremenom za sve. Studenti se izmjenjuju i prema unaprijed određenom vremenu izlaganja. Pritom se potiče neka demokracija, jednakost ili dostojanstvo. Vršnjačke refleksijske kartice o vrijednostima. Na primjer, izradite male digitalne ili tiskane kartice s poticajnim pitanjima. Evo nekih i primjera takvih poticajnih pitanja. Gdje si danas doživio pravednost? Kada si se u ovoj grupi osjećao uključeno? Kako se dostojanstveno očituje u tvom studentskom životu? Studenti, na primjer, razgovaraju u parovima u nekom strukturiranom vremenskom ograničenju, otprilike 3 minute. Time potičemo svijest o nekim europskim vrijednostima i njihovo jasno izražavanje. Vršnjačko mentorstvo za međunarodne studente povezuje ukrajinske i lokalne studente i time potiče pozitivan kontakt, a koji je ključan prediktor osjećaja sigurnosti i angažiranosti, te neizravno jača identifikaciju. Isto tako možete primijeniti zadatke poput vrijednosti u praksi. Naime, kratka vršnjačka aktivnost u kojoj studenti navode stvarne primjere vrijednosti u svakodnevnom životu, kao pravednost u ocjenjivanju, poštovanje u konfliktnim situacijama, jednakost u sudjelovanju ili solidarnost kroz međusobnu podršku. Takve vrijednosti se pretvaraju u stvarno iskustvo. Isto tako možete donijeti i mini scenarije koje studenti rješavaju zajedno. Naprimjer, tutor predstavlja kratku dilemu, nejednako sudjelovanje, neprimjeren komentar ili neku sličnu temu i studenti rješenje traže zajedno u skupinama. Time potičete vladavinu prava, jednakost i u konačnici ljudska prava. Zatim možete primijeniti i mikroprezentacije koje će izraditi vaši studenti. Studenti se pritom dobrovoljno javljaju kako bi predstavili neku europsku vrijednost ili konkretan primjer ili način na koji se ona uči u studentskom životu. Studenti uče od studenata, to je iznimno učinkovito. Zatim možete primijeniti pojačivače pripadnosti, odnosno male vršnjačke rituale. Na primjer, krug zahvalnosti prije nekog grupnog rada ili jedan student sažima ideju kolege prije nego što se s njom ne složi. Ili, na primjer, rotacija uloga unutar grupa. Time se potiče međusobno poštovanje i dostojanstvo. Kako ove konkretne strategije grade europski identitet? On se pritom ne nameće. On se razvija kroz zajedničke norme, zajedničke vrijednosti, zajednička pozitivna iskustva i osjećaj pripadnosti podržavajućoj zajednici. A što tutori mogu učiniti odmah? Dodati nekakvu 3-minutnu refleksiju o vrijednostima na početku samog seminara. Zamoliti studente da kratko podijele primjer pravednosti ili dostojanstva u nekom grupnom radu koji su imali. Poticati miješane vršnjačke aktivnosti radi pozitivnog kontakta, preoblikovati jedan zadatak kako bi kriteriji bili jasni i transparentni ili poučavati strukture grupnog rada koje osiguravaju jednako sudjelovanje. Svaki korak jača europske vrijednosti. I evo za kraj ove lekcije odaberite jednu vršnjačku aktivnost iz današnjeg predavanja i isprobajte ju već ovaj mjesec. Na primjer, rasprava s jednakim vremenom za sve,
refleksija o vrijednostima u paru, rješavanje mini scenarija, vršnjačko mentorstvo, dijeljenje primjera vrijednosti u praksi. Male aktivnosti, ponavljanje kroz neko vrijeme pomažu studentima da europske vrijednosti doživljavaju šire, prirodno, autentično i suradnički.